Hvala Isus i Marija. Evo nas ponovo nakon ljetne stanke. Lijepo vas je sve vidjeti. I vas ovdje uživo. I vas na live-u. Evo, tu ste prisutni duhom. I evo, ajmo se staviti svi zajedno u očev zagrljaj. U očevo krilo. U očev pogled ljubavi. I dopustiti da nam Bog pokaže kako nas On zaista gleda. Jer nas On poziva, dođete svi, vi koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas odmoriti. Pa vas evo potičem da promislite kad ti se desi neka slabost, kada padneš, kome ideš? Što radiš kad ništa ne radiš? Koji je tvoj temeljni izvor? Čime se puniš kada trebaš utjehu? Mijenjaš li Boga za čak i neku glazbu? Mijenjaš li Boga za razgovore s drugim ljudima? Ideš li prvo k njemu? Ili tražiš neke druge utjehe koje te zapravo ne mogu ispuniti? I zato nam je Bog darovao nešto čime On sam ne biva veći, zato što je On već sam po sebi savršen. I upravo se u tome očituje njegova ljubav. Što mi njemu zaista zapravo baš ne trebamo, ali nas je On stvorio kako bi nas ljubio i dao nam sve što nam je potrebno. I dao nam je slavljenje. Kao što sam rekla, mi kad njega slavimo, On ne biva veći. Ali je dar njegov što kroz to slavljenje mi zadobivamo milosti. Što kroz to slavljenje On dodiruje srca. Kroz to slavljenje On te želi da ga opipaš na jedan način, kroz pjesmu, kroz molitvu i kroz riječi. Zato vas pozivam sve lijepo da ustanemo. I evo, tko je spreman, neka podigne, neka otvori ruke. Jer otvorene ruke, to je znači stav otvorenosti, stav primanja. Pa budimo otvoreni prema Gospodinu, a započet ćemo najsnažnijim znakom, znakom križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Sad svi zajedno. Nek pada, nek pada. Otvori nebeske brane, nek pada, nek pada. Otvori nebeske brane, nek pada, nek pada.
Bog sve mogući sve. Bog sve mogući, sveti, sveti, Bog sve mogući. Jedno ljeto prošlo je pred nama. Neki su se možda i od Boga malo više odmarali. I zato zastani u svom srcu i promisli, pokušaj si dati odgovor, tko je za tebe sveti? Tko je za tebe Bog sve mogući? Ponizit se pred Gospodinom svojim i reci: oprosti Gospodine što nisam dovoljno s tobom. Oprosti Gospodine što moje srce dovoljno možda ne gori za tobom. Prisjeti se trenutaka kada si možda nekoga povrijedio ili povrijedila. Možda je to i sam Bog. Kajem se, Gospodine. Kajem se u svakom trenutku kada sam ja bila veća od tebe. Kada su moje riječi bile veće od tvojih riječi i kada su moja djela bila veća od tvojih djela. Kajem se, Gospodine, za svaki trenutak kada sam neke ljude, neke osobe stavljala iznad tebe. Kada sam mobitel, izlaske stavljala iznad tebe. Oprosti mi, Gospodine, i želim te ponovo. Evo, kajem se i oprosti mi. Duše Sveti, dođi i zapuši u našim srcima. Zapuši svojom ljubavlju, svojim mirom. Daj nam snagu da kročimo kroz novu godinu. Daj nam snagu da ponovo možemo dolaziti k tebi, puni radosti i organiziranosti. Organiziraj naš dan, Gospodine, da bude posvećen tebi i tvojoj ljubavi. Dođi, Gospodine, još više i još jače u naše živote. I odmori nas, ne kao što smo možda išli na godišnji odmor i odmarali se, nego nek nas odmoriš ti, nek nas odmori tvoja ljubav. Sve svoje brige predajte njemu i on će vas odmoriti. Evanđelje po Mateju, 11. poglavlje, kaže: dođite k meni svi koji ste izmoreni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Uzmite jaram moj na sebe. Učite se od mene, jer sam krotka i ponizna srca, i naći ćete spokoj dušama svojim. Uistinu, jaram je moj sladak i breme moje lako. Ja dolazim pred tvoje lice, jer žrtva čista predana je. Ja ulazim da uvijek slavim,
to presveto ime Jahve. Ja dolazim pred tvoje lice, jer žrtva čista predana je. Ja ulazim da uvijek slavim to presveto ime Jahve. Bože, slavim te, obožavam te. Bože, slavim te, obožavam te. Ime ti je sve. Sveti Bog, ime ti je sveti, sveti Bog. Ja dolazim pred tvoje lice, jer žrtva čista predana je. Ja ulazim da uvijek slavim to presveto ime Jahve. Bože, slavim te, o Boža. Poštovanja, ime ti je sveti, ime ti je sveti, sveti, sveti Bog. Ime ti je sveti, ime ti je sveti, sveti Bog. Sveti, sveti Bog. Dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo, jer velik si, činiš djela velika, nitko nije kao ti, Isuse, nitko nije kao ti, jer velik si, činiš djela velika, nitko nije kao ti, Isuse, nitko nije kao ti. Dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo. Dajemo
dajemo ti slavu, čast i hvalu. Tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo, jer velik si, činiš djela velika, nitko nije kao ti, Isuse, nitko nije kao ti, jer velik si, činiš djela velika, nitko nije kao ti, Isuse, nitko nije kao ti. I sad budemo ponovili refren, ali vas molim sve ruke u zrak. Jer velik si, činiš djela velika, nitko nije kao ti, Isuse, nitko nije kao ti. Jer velik si, činiš djela velika, nitko nije kao ti, Isuse, nitko nije kao ti. Jer velik si, činiš djela velika, nitko nije kao ti, Isuse, nitko nije kao ti. Jer velik si, činiš djela velika, nitko nije kao ti, Isuse, nitko nije kao. Hvala Isus i Marija. Se čuje jeha. Jeha. Eho. Nije dobro. Čudno se čuje. Dobro. Dobro. Evo ga, vratili smo se s pauze. Malo smo uletili ovaj ponedjeljak. Koja se vraćamo s pauze. Ništa nismo dogovorili danas. Danas sam se sjetio Nole to javi da dođe. Tako svašta nešto. Ali dobro, nevezano, štima ćemo se. Mi tek smo krenuli, ovo je prvi susret. Pa sam izabrao jednu zgodnu temu. Evo, već tjedan dana me Dora gnjavi koja će biti tema. Prije tjedan dana me pitala, Marko, čem ćeš pričati ponedjeljak? Ja mislim, di je ponedjeljak? Di je ponedjeljak i kad ću ja znat šta ću pričati? I danas sam malo razmišljao, to jest moja kolegica Marijeta mi je dala ideju. Pa sam sada malo istraživao i gledao o tome. To jest, malo ću govoriti o poniznosti i šta to znači. To jest, neka nam bude temelj ovaj tekst gdje Isus kaže: dođite k meni svi koji ste izmoreni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe, učite se od mene jer sam krotka i ponizna srca, i naći ćete spokoj dušama svojim. Uistinu, jaram je moj sladak i breme moje lako. Nekako mi je tanašan glasić. Zvučnik nije dobro, no? Dobro. Budemo preispitali ovaj zvučnik. Kasnije. Da vidimo šta se dogodilo s njim. Elijana će molit sada susret vapit. Ok. Uzmite jara moje na sebe, učite od mene jer sam krotka i ponizna srca, naći ćete spokoj dušama svojim. Učite od mene jer sam krotka i ponizna srca. Šta znači krotka srca? Nemam pojma, znate za ovaj citat? I nikad ste niste pitali šta znači krotka srca? Ne, pa što bi se pitao? Šta? Ponizan. Pa zašto bi rekao, ja sam ponizan na entu i ponizan.
Aha. Pitao si za krotka, nisi pitao za dalje. Ja sam krotka i ponizna srca. Blaga. Može biti blaga. Ste googlali sad. HJP. Krotka. Mi bismo rekli na hrvatskom jezičnom portalu krotak znači blag, ali nisam baš bio zadovoljan time zašto bi rekao da je blag, jer vidimo u nekim situacijama da Isus nije baš blag. Naprimjer, u kojoj situaciji? Kad Petru kaže odlazi od mene sotono, zamislite Isus o toj situaciji, odlazi od mene sotono. Ili koja još ima situacija? Šta kad kaže? Da će ispljunut mlake. Dobro, to nije strogo. Koja situacija još gdje bi mogli reći da on nije blag? Na trgu, tamo u hramu, kada je prevrnuo stolove, napravio bić i krenuo izgonit van trgovce. Mislimo si kao... Kao šta bi Isus napravio u ovoj situaciji? Napravio bi bić, eto šta bi napravio. Ja ću se ponašati kao Isus. Šta bi Isus napravio? Zbacio, prevrnuo ove stolove, ono. Ima još koja situacija? Šta? Isus je poslao kita. Mirka, ne znam koje si evanđelje čitala. To u ova četiri ne piše koja sam ja gledao, tako da nisam siguran. To je neki stari zavjet možda. Gdje je još bio grub? Evo recimo, da, ovo je bilo grubo. Jel ste si zamislili to sad? Isus kaže, tko ne mrzi svoga oca ili majku, nije me dostojan. Jeste se zapitali nekad nad tim? Ne, boli me briga. Kao, ako ne mrziš oca ili majku, nisi me dosta. Ne, bio sam sretan i zadovoljan zato što je bila jako dobra propovjed na misiji gdje sam bio ovu nedjelju. Baš sam komentirao. I Mireni, sviđa mi se kad onako kratko, sažeto, lijepo sve kaže i jasno je šta je bilo. Nije bila neka pričica. I baš je svećenik tada objasnio za tu mržnju. Kaže da u židovskom rječniku nema... Lijep, ljepši, najljepši, ne, nema te gradacije, nego ili ljubiš ili ne voliš. To znači ljubav, mržnja, ono suprotno od toga ili manje od toga je mržnja. I onda kaže, mi ne bismo mogli drugačije prevesti nego mržnja, ali mogli bi reći kao manje voli. Ali svejedno, kogod više voli oca ili majku, nije me dostojan. I malo je strogo, to moram priznat, malo je strogo, dok se nisam našao u toj situaciji da sam otac. I znate šta je meni, možda nije svima, ali evo, recimo meni, šta mi je na prvom mjestu, je da mogu saditi u svoje dijete da ljubi Krista više nego mene. Stvarno nemam veću želju od te. Da ga ljubi više nego što voli mene. I nemam uopće problema s tim da ga ljubi više nego što voli mene. I onda kada gledam ovu rečenicu, ima totalno smisla. Ono što ti želim, sine, je da ga ljubiš više nego što voliš mene. Ko zna kakav će još biti do kraja. Ko zna šta će mi još sve past na pamet. Ali ako njega voliš više nego mene, ja znam da ćeš dobro završiti. I zato je to želja koju imam za njega. Ali kada kaže, učite od mene jer sam krotka i ponizna srca. Krotkost, išao sam malo gledati original, šta znači za tu krotkost? Krotkost bi bila, zašto je Isus krotak? Isus je krotak zato što je Bog i mogao bi lupit nogom i rascijepat zemlju. Ima tu silu i snagu. Bog je iznad svega. Znači ima tu snagu, ali nije. Ograničio se. Imao snagu da uništim nešto. Znači, mogu ove farizeje razbacati tamo, mogu je čuda napraviti, ono, nikomu ništa ne bi mogu napraviti, realno. Ponizno, krotko, to je krotko od njega, je to što je suzdržao tu svoju moć i snagu. I kaže, učite od mene, jer sam krotka i ponizna srca. To je, zašto bismo učili od njegovoj krotkosti?
Zato što možda ćemo se naći u životu u situacijama gdje ćemo moći koristiti svoju snagu, gdje ćemo moći iskazati svoju snagu, gdje ćemo moći možda izgaziti nekoga jer smo na toj poziciji na kojoj se nalazimo, ali učite od mene. Ja sam krotka srca. Iako imam moć, ne iskazujem ju. I to sam primijetio kod svih velikih ljudi. Svi veliki ljudi koji su dobri u nečemu, vrhunski u nečemu, nemaju potrebu to dokazivati. Svi oni koji imaju potrebu to dokazivati i umanjivati nekog druga, nisu vrhunski u svojoj struci, svojoj profesiji, čime god da se hvale. Kogod sam slušao, sjedimo za stolom, slijedi čovjek koji onak ima apsolutni sluh, završava akademije u Londonu, sve super, sjedimo za stolom i neko je pohvalio njega kako lijepo pjeva. I on u tom trenutku ne kaže, da, mogu ja otpjevati. Ne, ima tu još dobrih pjevača i onda nabraja koji još može to otpjevati. Uopće, ja gledam ga i vidim, uopće u tom trenutku nima potrebu dokazati da on super, savršeno pjeva. Nego ne, ima drugih. I zapravo veličina moja je u tome da stvaram nekog drugog velikim. Da ja ne moram dokazati svoju veličinu, nego to što jesam dokazuje, što moja djela dokazuje moju veličinu, ne ono što ću ja reći o sebi i šta ja mogu, nego ono što ću ja napraviti na kraju krajeva. Zato je Isus krotak. Jer on nije morao dokazivati svoju veličinu, on nije morao razbijati ove, obijati ili ne znam šta. On je pokazao svoju veličinu tako da je, kaže, ponizi sam sebe, poslušan do smrti, smrti na križu. Zato Bog njega preuzvisi, darova mu ime, ime nad svakim imenom. Da se na ime Isusovo prigne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika i svaki će jezik priznati Isus Krist jest gospodina, slavo Boga Oca. Isus nije morao dokazati da je on takav. Znači ovo će se dogoditi. Svaki jezik će priznati da Isus Krist je Bog i nije to morao pokazati silom, nego upravo suprotno kaže ponizio je sam sebe, poslušan do smrti i smrti na križu. I zato Bog njega preuzvisi i učini njegovo ime nad svakim imenom. E sad kad pričamo o poniznosti i poniženju, znate da ne možemo, Bog nas ne može učiniti poniznima. Znači, Bog, ne možemo se moliti i onda će nas Bog učiniti poniznima. Kako misliš to? Bog može nas samo dovesti u situaciju gdje ćemo biti poniženi. I onda će nas to možda dovesti do poniznosti. Ali Bog nas drugačije ne može učiniti poniznima. On nas može poniziti. I onda ćemo možda doći do poniznosti. Zato bolje za nas je da ponizimo sami sebe. Da nas ne bi morao on. Ovdje ne piše Bog je ponizio Isusa Krista. I onda ga je uzvisio. Nego Krist sam sebe ponizi. I onda ga je Bog uzvisio. Zato kada se mi ponizimo, a kako ćemo se mi poniziti? Šta znači tako da se mi ponizimo? Šta pada na pamet? Nazdravljam. Kada razmišljate o tome da sebe ponizite. Luka, jesi sjetio? Šta ti padne na pamet? Evo, ponizi sam sebe, šta bi ti sad napravio? Ovo je koje je zamišljeno gore gledao. Kako to misliš? Namjerno bi izgubio na turniru. A dobro, to ne. To ne mogu ni da hoću. Kako bi drugog stavio ispred sebe kao, ne, evo možete vi u red, ne, ja imam manje. Jel to? Pustiti nekoga u redu ispred sebe, makar on ima cijela kolica, a ti imaš mlijeko i kruh. Može biti način. Biblijski, ne zapravimo još neku ideju, Dora. Recimo uzela mikrofon i pravila uvod u slavljenje.
Jel bi to mogla biti ideja? Da. Mirka. Pogazit. Pokazat. Preći preko. Može. Možete tako. Možemo. Cilj poniznosti nije da se mi loše osjećamo i da napravimo nešto loše prema sebi. Mnogi smatraju da je poniznost tako da misliš loše o sebi. To jest, da ne misliš da si vrijedan, ne misliš da si dostojan, ne misliš da si... No joj, ja nisam dostojan. To nije poniznost. Biblijski poniznost je post. Post i molitva. David je sebe ponizio tako da se posao pepelom, obukao kostrit i postio i molio. Kad je sagriješio protiv Boga ili čovjeka. To je biblijski. Poniziti se. Postiti se pepelom. Ako imate peć na drva, sipaj. Sipaj care cijelu zimu. Ovu zimu sam radio na poniznosti. Spao sam na podu. Ne, posti molitva. Posti molitva. To je način da se poniziš. Zašto? Zato što imaš mogućnost to uzeti. Sve ti je dopušteno, ali si si uskratio. Imaš moć i imaš snagu da to uzmeš, ali si si uskratio. To je poniznost. Krist imao moć i snagu da razbaca sve tamo koji su ga htjeli napasti, da ga ne ubiju i da ga ne razapnu, ali ponizio sebe. Postao je čovjekom, prije svega postao je čovjekom. I dopustio je bio poslušan do smrti na križu. Mogu se predomisliti do zadnji čas. Rekao, dobro, oče, ono, mislim, slušao sam te do sata, evo 3 godine, radio sam sve što si htio, liječio sam ovo, napravio sam ovo, dao sam da me bacaju, da mi pljuju, da ovo, da ono, ok, dosta. Može do Getsemanija, a da tu dalje ništa. Ne, bio poslušan do kraja. To ga je dovelo do te poniznosti. Pavao govori, poniznost je poslušnost prema Bogu i njegovim poticajima. Pazite ovo, Pavao kaže, a sad evo okovan duhom, idem u Jeruzalem. Što će me u njemu zadesiti, ne znam. Sad pazite što njemu Duh Sveti obećaje. Osim što mi Duh Sveti u svakom gradu jamči da me čekaju okovi i nevolje. Mislite, Duh potiče Pavla da ide u gradove i Duh, taj isti Duh Sveti, ne da mu je rekao bit će, nego mu jamči. Znači ono, stari 100%. Znači, jamči ti 100%. Ne bio ja Bog. Duh Sveti, treća božanska osoba, čekaju te okovi stari u svakom gradu u kojem dođeš. Zašto? Ali nije mi, i sad Pavao, pazite njegov odgovor na to, makar je svjestan svega toga, kaže, ni najmanje mi nije do života, samo da dovršim trku svoju i službu koju primih od gospodina Isusa. Sad malo bolje zvuči. Se nešto promijenilo? Možda do kablova. Neko me sabotira. Znači, ali ni najmanje mi nije do života, samo da završim trku svoju i službu koju primih od gospodina Isusa, svjedočit za evanđelje milosti Božje. Što god da me čeka, makar Duh Sveti mi obećao da me čeka nevolja, bit ću poslušan do kraja. Dalje. Situacija isto, Pavao govori Rimljanima. Blagoslivljajte svoje progonitelje, blagoslivljajte, a ne proklinjite. Radujte se s radosnima, plađite sa zaplakanima. Budite istomišljenici među sobom. Neka vas ne zanosi što je visoko, nego privlači što je ponizno. Ne umišljajte si da ste mudri, nikome zlo za zlo ne vraćajte. Zauzimajte se za dobro pred svim ljudima, ako je moguće koliko je do vas u miru, budite sa svim ljudima. Vidite ovdje da Pavao je svjestan da neće moći biti u miru sa svim ljudima. To je još jedna zamka koju mislimo, ako mi nekom moramo oprostiti, onda moramo se biti dobri s njim. Možemo oprostiti i možemo napraviti sve da bude do nas u miru, ali ako ne ide, ne ide. Koliko je do vas, budite u miru. Ako ne ide, ne ide. Ne osvećujte se, ljubljeni, nego dajte mjesta Božem gnjevu. Ta pisano je moja odmazda, ja ću je vratiti, veli gospodin.
Naprotiv, ako je gleda neprijatelj tvoj, nahrani ga, i ako žeda napoj ga, činiš li tako? Ugljeve mu ražareno zgrčeš na glavu. Ne da se pobjede zlom, nego dobrim nadvladaj, sladaj zlo. Znači, blagoslivite svoje progonitelje, radujte se s radosnima, plaćite sa zaplakinima, budite istomišljenici, neka vas ne zanosi što je visoko, nego privlači što je ponizno. U ovoj situaciji ponizno je upravo to. Ako je neprijatelj gladan, daj mu jesti. Kada moraš nešto učiniti, iako imaš moć uzvratiti, iako možeš vratiti, suzdržat ćeš se i nećeš to napraviti. Ne umišljajte si da ste mudri, nikome za zlo ne vraćajte. Jer kaže, kako ćeš nadvladat zlo? Dobrim. I što više dobro činiš, to više ove drugi nadrapao ako nastavlja činiti zlo. Ali ne vezi komu kriv. To sam pročitao. Ok. Sad bi ovdje sve što označen. Ok. Isus govori, učite od mene, jer sam kratka i ponizna srca, i objašnjavam sada šta znači poniznost. Poniznost je prihvaćanje istine, ono što Božja riječ kaže da je istina za nas. Prihvaćamo da imamo blagoslove, prihvaćamo i da imamo određene kazne, to jest da imamo određene kušnje. Pavao je bio svjestan blagoslova koje dobiva, bio je svjestan nagrade za koju radi, ali isto tako je bio svjestan nevolja koju mu je Duh Sveti obećao. Ne možemo očekivati da će sve ići savršeno i da ćemo uvijek imati neku glatku liniju u ovom našem hodu s Bogom. Biće vremena kušnje, bit će vremena kad ćemo imati problema, bit će vremena kad ćemo se radovati, bit će vremena kada ćemo plakati. Ono što je nagrađeno je poslušnost do kraja, bez obzira na fazu u kojoj se nalazimo. E sad, određene faze će se ponavljati dokle god mi nešto ne naučimo iz toga. Recimo, meni svake godine 9. mjesec donosi neke određene probleme. Često su to financijski. Uglavnom donosi određene probleme, određene kušnje, trenutke kada ja moram pokazati da ostajem vjeran i da ću biti poslušan do kraja. I mislim da je ovo prva godina da sam ja odlučio skužiti nešto u toj cijeloj igri i ove godine ne reagirati jednako kao do sada. Tako da kada su došli problemi, bio sam nekako miran, još uvijek sam da će se nešto riješiti, da će se nešto dogoditi. Što je još bolje od trenutne situacije. Ali uvijek ćemo prolaziti vrijeme i ponavljat će se neke stvari dokle god se ne ponizimo, shvatimo, prihvatimo istinu i vjerujemo Bogu do kraja. Moj trenutak poniznosti je da sam svjestan da sada ne mogu ništa učiniti bez njega, da je sve o njegovoj ruci i da on ima potpunu kontrolu. I mogu ja sad kemijat, mogu ja sad petljat, mogu ja sad izmišljat šta god. Mogu se truditi sad napraviti sve što je u mojoj moći, da ja sve to riješim i da zapravo mi on ne treba. Ali to nije kratko. Jer sam ja dokazao svoju snagu i svoju moć i pokazao sam Bogu, ok, ja ću ovo riješiti. A sam odustao od toga, rekao sam, ja nemam nikakve moći i snage u ovome. Sve je u tvojoj kontroli. Sve je u tvojoj kontroli. Nazdravlje. Mi u svim tim fazama i ono što je istina, neprestano učimo. I to je ono što Isus govori, učite od mene. Gdje god da se trenutno nalazimo, nalazimo se u određenoj fazi gdje moramo nešto učiti. I ako ne učimo, nazadujemo. Zato je poniznost biti spreman učiti. Kažu izreke da je početak mudrosti strah Božji, a ludi
preziru pouku. Početak mudrosti je strah Boži, a ludi prezire pouku. I onda imamo situaciju u Evanđelju, gdje Isus govori o ludom i mudrom čovjeku. Lud čovjek je onaj koji sluša riječ, ali ne vrši ju. On je kao čovjek koji je sagradio kuću na pjesku. Navale valovi, bujice, vjetrovi, sruši se kuća i nastane ruševina velika. Drugi čovjek je koji sluša riječ i vrši riječ. Je kao čovjek koji je mudar i koji je sagradio kuću na stijeni. Navale valovi, bujice, vjetrovi i kuća ostane čitava. I meni je tako zanimljivo zašto on iskoristio tu riječ mudar i lud. Znam zašto, zato što je poznavao Stari Zavjet. Jer početak straha Božeg, mudrost. Ludi prezire pouku. Netko tko čuje pouku, kaže, ma dobro, daj mi se. Ne moram ja tako napraviti. Sve okej, okay, ja znam bolje. Ja neću napraviti. Ja čujem šta treba napraviti, ali neću napraviti. Ko se to super lijepo je to pričati sve, ali teško je to. Taj je kao lud čovjek koji se gradio kuću na pjesku. Zašto? Zato što kada slušamo i vršimo riječ, često u tom vršenju riječi su upravo takve situacije o kojima Pavao govori. Ne znam šta me čeka, trebam ići u te gradove, Duh Sveti mi jamči. Okove i nevolje. Neće uvijek sve ići glatko, ali ja sam spreman do kraja. Postojanošću ćete se svom spasiti, kaže Pavao. Postojanošću znači i ustrajenošću. Time ćemo se spasiti. Onaj tko ustraje do kraja. Ne onaj koji ima dobar sprint 10 godina, onaj koji išao na susrete mladih do svoje 30. Ne onaj koji išao na studentski vjeronauk, nego onaj koji je ostao do kraja. Tako da ovi koji su stariji i bliže tom kraju imaju veće šanse. Ako još malo ustraju. Ovi mlađi čeka ih još mnogo kušnji. Ali ne veze. Kaže, strah je Gospodnji škola mudrosti, a jer pred slavom ide poniznost. Strah je Gospodnji škola mudrosti, jer pred slavom ide poniznost. Zašto? Je kuća na pjesku onaj koji sluša riječ, a nije izvršio, a kuća na stijeni onaj koji sluša riječ, izvršio ju. Zato što kada ja izvršim ono što Bog traži od mene, ja ću ga upoznat i vidjeti da je on vjeran. I kada sam ja poslušao ono što mi je on rekao i vidio sam da je on vjeran svome obećanju, vidio sam da je on vjeran tome da me zadrži, da me spasi, da je za njega, da on uvijek želi najbolje za mene, ja ću mu više vjerovati. I šta će biti? Sljedeći put navale valovi, bujice, vjetrovi, moja kuća ostaje čitava. Zašto? Zato što vjerujem da me ti valovi ne mogu uništiti. Jer sam već prošao valove, već sam prošao oluje i on je ostao vjeran. I ja vjerujem da mi ovi valovi ne mogu ništa. Ali ako sam ja odustao i nisam vršio riječ, valovi su napravili ruševinu veliku. Šta je nakon toga? Ne vjerujemo, ogorčeni smo, ljuti, žalosni, bijesni na Boga. Zašto? Zato što on je bio vjeran. I on je bio vjeran, samo rekao još samo malo. Jedna slika koja mi je fascinantna, zašto bi trebali ustrajati u tome svemu? I zašto? Zapravo, zašto se događaju određene tužne stvari u našem životu? To je zašto se događaju određene teške stvari? Pavao kaže, radujte se, uvijek se radujte. Taj citat nema smisla ako ide uvijek sve lagano. Ali taj citat je jako važan, očito jer je završio Bibliji. Tako da, radujte se, uvijek se radujte, moramo imati situacije gdje sve pokazuje to da nemamo razloga za sreću, nemamo razloga za radovat se, ali se mi ipak radujemo. Zašto? U poslanici Hebrejima kaže da smo okruženi oblakom svjedoka. I onda nabraja velike ljude vjere.
Mi imamo oblak svjedoka sada, tada nabraju stare starozavjetne proroke, velike ljude starog zavjeta. Mi imamo biblijske likove, velike ljude starog zavjeta, imamo velike svece, oblak svjedoka. I zapravo Pavao objašnjava naš hod prema vječnosti kao utrku. Kao trku života. Trčimo da primimo vijenac vječni. I sad, pazite, pratite me sad. I sad, ta trka, zamislite onu štafetu. Trčanje na štafete. Ok? Trči se štafeta, prvi istrči i predaje štafetu drugome. Al' tak? Onda drugi trči. Ovaj prvi, jel on otišao u slačionu? Di je on? Čeka, da vidi kako će se završiti trka. Jel tako? Onaj koji zadnji trči, to jest rezultat cijele ekipe ovisi o onome koji je zadnji trčao. Tako? Tako da svi ovi koji su prije trčali, čekaju ovog zadnjeg da vide kakav je rezultat. Ok? Znači nisu se spremili, otišli, boli me briga, ja sam svoj strčao, bilo je super, ajde bok. Trče, stoje i gledaju šta će biti rezultat. Ako mi gledamo oblak svjedoka, oni koji su bili vjerni prije i sada su u nebu, ja vjerujem da su to oni bili prije koji su predali štafetu. I znate koja je super slika? Jer si mogu zamisliti njih koji stoje oko našeg stadiona i gledaju kako ćemo mi strčati. I vjerujem da nikome od njih nije svejedno kako ću ja istrčati svoju trku. Zašto? Jer njegov konačni rezultat ovisi o tome kako će onaj posljednji istrčati trku. Zato, bez obzira što prolazimo kroz određene teške situacije i borbe i padove, neuspjehe i tako dalje, ponizno je ostati vjeran i nastaviti trčati. Ponizno je slušat i izvršit riječ do kraja. Jer kaže nek čuju ponizni psalam, nek se Jahvom duša moja hvali, nek čuju ponizni, nek se radaju. Tražio sam Jahvu, on me usliša, izbavim od straha svakoga. U njega gledajte i razveselite se da se ne postide lica vaša. Eto, jadnik vapi, a Jahve ga čuje. Radujmo se, zato što postoji nagrada na kraju. I ne možemo niko reći da se ne raduje nagradi. Ko meni sve jedno. Nije nam sve jedno. Ako god kaže da mu je sve jedno, laže. Prva Petrova kaže, ponizite se dakle pod snažnom rukom Božjom da vas uzvisi u pravo vrijeme. Svu svoju brigu povjerite njemu jer on se brine za vas. Ponizite se pred Bogom da vas on uzvisi. Kako? Svu svoju brigu povjerite njemu. To je poniznost. Da sam spreman povjeriti svoju brigu njemu. To jest da sam spreman mu predat nešto ruke, da sam spreman i vjerujem da će on to riješiti. Tko je vjeran do kraja? Bez obzira što nas čekaju nevolje, što nas, šta god. Da je Bog onaj koji je vjeran. I vjeran je onome tko ustraje do kraja. I sad kad se zamišljam tu trku, kad se zamišljam tu sliku, stvarno nemam volje odustati. I stvarno ne želim razočarati nikoga gore. Kao joj, da si još samo malo. Znate onu sliku, zna bit često ono, frajer koji kopa do dijamanata i onda se okrene ono tik pred dijamantom i odustaje, vraća se nazad. I ne želim biti taj tip. Ne želim biti taj tip koji je kopao, koji se trudio i taman pred nagradu odustane i vraća se nazad. Zato što sam obeshrabren trenutnim neuspjehom ili trenutno lošom situacijom ili gdje god da se nalazim. Jedna super stvar koja mi je bila
koji mi otkrivaju već u zadnje vrijeme, a to je da ne postoji neuspjeh, postoji samo povratna informacija. A to je da ako ovo tu ne funkcionira, onda moram provjeriti zašto ne funkcionira i preusmjeriti svoj put. Gdje god da se trenutno nalazim, ako nešto ne prolazi, nešto moram promijeniti. Jer vjerujem da trebam doći do kraja i da postoji moj put do kraja i da je Bog vjeran mom putu do kraja. I zato kaže, jaram je moj sladak, breme moje lako. Znaš, kako je njegovo breme lako kad je tako teško? Kad je tako teško. Znate zašto je lako? Zašto kaže da je lako? Kad bi stavili na životinje jaram, onaj koji bi vodio te životinje bi upravljao tim jarmom. Onaj koji vodi okrene jaram, ako životinje ide u tom smjeru u kojem ide jaram, lako je. A znate kad je teško? Kad onaj koji vodi ide u jednom smjeru, a ta životinja pokušava ići u drugom smjeru. I onda nije lako. Onda je teško. Ako ja vjerujem da je Krist onaj koji mene vodi i da sam ja pod njegovim jarmom, meni će biti lako ako idem tamo gdje on vodi. Meni će postati teško kada ja znam da on vodi tamo, a ja hoću tamo. Jer vjerujte, ne postoji biti između. Ili sam pod Isusovim jarmom, ili sam pod đavolskim jarmom. Ili me jedan vodi, ili me drugi vodi. Ne postoji između. Nema, ma ja ću biti Švicarska. Ja ću biti u sredini, nemam pojma šta ću ja. Ne idem ni na jednu ni na drugu stranu. O da, ideš. Ili ideš na jednu ili ideš na drugu. Znači, nema između. Lako je ako sam prepušten, i to je zapravo onda, i sad to kaže, ponizno, učite od mene. Jer iako znam da me čekaju teške stvari, vjerujem u ono što će doći na kraju. I zbog toga se isplati. I gdje god da se trenutno nalazimo, isplatit će se zbog onoga većega što dolazi nakon toga. I to mi se radujem. To mi se radujem trenutno u svom životu. To mi se radujem kada ću vidjeti i u drugim životima tu promjenu ili tu odlučnost da nastavi ići tim putem. Učite od mene. Učite od mene. Učite od bilo koga. Učite što god vam je potrebno da dođete dublje Kristu. Da budete što bolji u tome, što bliže njemu. I što god nam pomaže da dođemo bliže, koristit ćemo sve što god mi pomaže da dođem bliže do tamo. Amen. Lana. Katarina. Ti imaš. Tako je, da. Okej. Okay. Koga si oklimu? To je žrtva. Ok, možemo zatvoriti svoje oči. Te Vinka mi daje daljinski dok Marijeta ne gleda. Ne znam gdje se trenutno nalazite, u kojoj ste borbi. To jest, lažem, za neke znam, za neke ne. Ali što god je sad teret koji vas vuče dolje, teret koji vas odvlači od onoga što Bog ima za vas,
strah koji vas paralizira i veže vas. Želimo sad poslušati Petra i želimo svu svoju brigu povjeriti njemu. Želimo svaku tu situaciju, svaku tu osobu. Svaki taj strah. Povjeriti njemu. Gospodine, zahvaljujemo ti za tvoju milost, tvoju ljubav. Zahvaljujemo ti za tvoju strpljivost, zahvaljujemo ti za tvoje darove. Ne želimo biti oholi, ne želimo ne prihvaćati darove koje nam daješ, ne prihvaćati tvoj poziv. Želimo primiti sve ono što nam ti želiš dati, Gospodine. Želimo biti vjerni, Gospodine, unatoč možda nevoljama, kušnjama, vjetrovima, valovima koji nas okružuju. Mi ne možemo kontrolirati stvari oko nas, mi ne možemo kontrolirati situacije, ali mi možemo kontrolirati sebe, možemo kontrolirati svoju reakciju, možemo kontrolirati svoju proklamaciju, možemo kontrolirati ono što ćemo mi izgovoriti i ono što ćemo vjerovati u tim trenucima. I želimo vjerovati da si ti vjeran Bog, da si ti iznad svega toga. Želimo vjerovati da si ti onaj koji nas oslobađa, koji nas čisti, koji nas pere, koji nas je posvetio, koji nas je uveo u kraljevstvo svoga sina. I vjerujemo ti, Oče, vjerujemo ti da si ti onaj koji nas čuva, da si ti onaj koji ustraje s nama do kraja i koji nas želi zadržati do kraja i koji ne želi da odustanemo. Vjerujemo ti, Gospodine, da ti čuješ glas našeg vapaja, vjerujemo da ti čuješ i vidiš naše suze, vjerujemo da ti vidiš našu bol, vjerujemo da ti vidiš našu ranjenost i vjerujemo da si ti onaj koji dolazi, koji ozdravlja, koji to želi izliječiti, koji nas želi oporaviti, koji nas želi uzdignuti. Vjerujemo da si ti onaj koji uzdižeš glavu prijatelja svoga. Ti mi, Gospodine, glavu podižeš. Glavu nam ulje mažeš, Gospodine. Čaša se naša preljeva. Pred očima neprijatelje naših. Ti stol pred nama prostireš. I ti nećeš dopustiti da tvoj pravednik truleži ugleda. Ti nećeš dopustiti da tvoj pravednik truleži ugleda. Ti nećeš dopustiti
da onaj koji se pouzdao u tebe da se postidio jer se pouzdao u tebe, Gospodine. Zato se pouzdajemo u tebe, pouzdajemo se u tebe iznad svega, iznad naših mogućnosti, iznad naših veza, iznad naših poznanstava, iznad naših sposobnosti, iznad našeg znanja, iznad naše sile i snage. Pouzdajemo se u tebe, Gospodine, iznad svega toga. Vjerujemo tebi, vjerujemo da si ti vjeran Bog. I ne znamo što nam budućnost donosi, ali znam onoga koji ju drži u ruci i znam da je on vjeran i da me nikad neće ostaviti. Da čak i ako me otac i majka zaborave, da me ti nećeš zaboraviti, Gospodine, to vjerujem. I da si ti vjeran svojoj riječi, da kad kažeš tko god, tko god me krenuo slijediti, tko god se okrenuo i slijedio me, već sad na ovom svijetu primit će stostruko. Vjerujemo ti to, Gospodine. Vjerujem ti, Gospodine. Ne prihvaćamo neuspjeh, ne prihvaćamo zle riječi, ne prihvaćamo prokletstvo, ne prihvaćamo, Gospodine, ono što nam đavo želi servirati, ono što nam želi usaditi, ne prihvaćamo to, Gospodine, prihvaćamo tvoju istinu, prihvaćamo tvoju riječ. Prihvaćamo tvoju riječ koja kaže da ti možeš učiniti više od onog što mi možemo zamisliti, više od onog što mi možemo moliti, prihvaćamo tu riječ. I čvrsto ti vjerujem za svoju situaciju, tamo gdje se nalazim, da ti možeš učiniti više od onoga što ja mogu zamisliti i više od onog što ja mogu moliti. Ti možeš učiniti više od toga. Ja ti mogu samo zahvaliti, Gospodine, ja se mogu radovati tebi. Ja se mogu radovati jer ti si spreman. Izlij svoj blagoslov. Ti si onaj koji šalje svoje riječi koja se ne vraća bez ploda. Iznad svega, Gospodine, važan si ti. Važan si ti. Oh.
Snažan si ti, Isuse, vječni kralju moj, neizrecivo si vrijedan ti. Slabi bezvrijedan, sebe predaje da te proslavi. Više od same pjesme, nešto mnogo dublje, donosim tebi nada. Pronit ćeš dušu moju, vidiš srce moje, puca li ono za tebe. Dolazim ponovo bliže tebi, jer važan si ti, važan si ti, Isuse. Oprosti, Gospode, za sve drugo, kad važan si ti, važan si ti, Isuse. Dolazim ponovo bliže tebi, jer važan si ti, važan si ti, Isuse. Oprosti, Gospode, za sve drugo, kad važan si ti, važan si ti, Isuse. Važan si ti, važan si ti, meni važan si ti, Isuse. Važan si ti, važan si ti, meni važan si ti, Isuse. Važan si ti, važan si ti, meni važan si ti, Isuse. Važan si ti, važan si ti, meni važan si ti, Isuse. Važan si ti, Isuse, važan si ti. Neka je tvoje ime blagoslovljeno, neka tvoje ime uzdignuto u našim srcima i u našim obiteljima. Amen. Neka je sva slava Ocu i Sinu i Duhu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke i vjekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, zaštiti od svakog zla i priveo nas u život vječni. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.